Došli u devetu sezonu Petog dana. Za sada smo u istom sastavu, osim što je Boris Jokić sasvim iznenada odlučio da više ne želi sudjelovati u emisiji, što nam je iznimno žao. Evo i dijela njegova obrazloženja. Zbog intenzivnih osobnih i profesionalnih obveza i planova, ove godine, nažalost, nisam u mogućnosti sudjelovati u emisiji. Borisu želimo mnogo uspjeha u radu, a mi, cijenjeni gledatelji, nastavljamo s emisijom. Od toliko tema koje se nameću u posljednjih nekoliko tjedana, krećemo s problemima oporbenog SDP-a. Druga tema, ulični oružani obračuni u zagrebačkoj četvrti Vukomerec. I na kraju, nezaobilazni nogomet od crpanjskog srebrnog postignuća do nedavnog potonuća u novom natjecanju UEFA Liga nacija. Aleksandre, ako se u SDP-u nešto ne sredi u bliskoj budućnosti, koliko to može naštetiti našoj najjačoj oporbenoj stranci i demokraciji u Hrvatskoj uopće? Oni se pokazuju začuđujuće otporni jer neprestano plešu oko 18%. Naravno, vidjet ćemo kako će stvar izgledati kada se nekoliko grupacija koje se trenutno vrzmaju oko mitskog političkog centra aktiviraju i ako se ova lijevija ljevica uspije efektivnije nacionalno organizirati, hoće li im to naštetiti, ali to generalno šteti Hrvatskoj i to na jedan vrlo specifični način. Pratio sam istupe vezane uz probleme SDP-a ovo ljeto kroz različite tiskovine i uglavnom su se javljali ljudi koji su se onomad posvadili sa Račanom ili ih se Milanović riješio ili nisu mogli sami organski podnijeti Milanovića i njihovo objašnjenje se uglavnom svode na neke metafizičke kategorije. Primjerice, SDP propada jer je okrenuo leđa radniku sa velikim R i sa onim registered trademark znakom pokraj. SDP propada jer je europska socijaldemokracija u krizi. Znači, epohalni, ogromni tonovi, nema tu ništa između. Stvar je sljedeća. SDP je politička stranka. Svaka politička stranka je onoliko uspješna koliko birača uspije na neki način zapečatiti. Odnosno, koliko umova i srca ljudi može osvojiti. Ideje, ideologija dolaze u onoj tek trećoj instanciji. SDP ima najviše problema jer on infrastrukturu gotovo da nema, čak i u krajevima koji su mu itekako naklonjeni, a u krajevima gdje se radi prava izborna razlika, kad igraš na tuđem terenu i tamo uspiješ nešto napraviti, pa ti se to ponderira u uspješni rezultat na nacionalnom, tamo stoji još loše, tamo nema infrastrukturu. Ljudi koji se kreću SDP-om su uglavnom u političkom smislu, ne u intelektualnom, uglavnom su submediokriteti za dobiti glasove i naravno da onda to rezultira i jednom ukupnom bezidejnošću. Da sam ja na Bernardićevom mjestu, ja bi ih sve strpao u dva velika autobusa i odveo bih ih na neki retreat, ali ne retreat kakav su imali u siječnju ove godine u Ogulinu, gdje su formirali neku vladu u sjeni koja nije zucnula, koja nije ništa napravila u međuvremenu, nego bih ih zatvorio u jednu prostoriju oveću i iz te prostorije bi se izašlo ili sa točnim planom što se radi u sljedećih 30 dana, što se radi u sljedećih 60 dana, što se radi u sljedećih 90 dana i što se radi u sljedećih 180 dana, tko što radi, tko o čemu šuti. Jer je komunikacijski cijela ova situacija, ona je apsolutno toksična. Svako govori šta ga je volja, 7 pres konferencija dnevno, onda neki ko pokondirene tikve daju nekakve ostavke, od toga nema ništa. Ono što je zapravo ultimativna tragedija da mi polako se krećemo ka vremenu gdje bi jedna ozbiljna socijaldemokracija imala smisla. Iz sljedećeg razloga, bazeni glasača ljevice će postojati čistom prirodom stvari promjena koje nas očekuju. Mi već u sljedećih 4 do 5 godina ćemo se suočavati tu i u Hrvatskoj, a taj proces je vani podmakao sa gubitkom nekoliko desetaka tisuća radnih mjesta koji nestaju procesom automatizacije. Ono što je već na zapadu regularna pojava, to će se u Hrvatskoj događati, a ovdje nekoliko desetaka tisuća ljudi radi kao blagajnice i blagajnici, ti ljudi će ostati bez posla, kome će se oni politički okrenuti? Hoće li ih uzimati neka lijevija ljevica sa nekim iracionalnim obećanjima ili neka ozbiljna usidrena socijaldemokratska opcija? Prodano je puno
loših stambenih kredita. Banke su prodale puno loših stambenih kredita specijaliziranim poduzećima za naplatu. Mi ćemo se također prvi put suočiti sa problemom beskućništva u Hrvatskoj u značajnijoj mjeri. Također ono što je prisutno na zapadu, ali ovdje će se pojaviti. A tko će tim ljudima pomoći? Hoće li im Bernardić pomoći? Hoće li im pomoći, ne znam, Bojan Glavašević? U kom to smjeru ide? Tako da mislim da je... Možda neka nova lijeva socijalna opcija. Živi Zid se bavi konkretno. Živi Zid se bavi i bavi se uspješni upravo zato jer nije depresivan i dosadan, za razliku od SDP-a. U politici si možete priuštiti biti gotovo sve osim depresivni i dosadni. U svakom slučaju, neka stožerna lijeva stranka je u Hrvatskoj potreba, ne nužno hrvatska lijeva stranka, jer su i ovi sa desnice govorili da SDP propada jer nije ispunjen hrvatskim sadržajem nego jugoslavenskim, to je isto jedna domena metafizike, jedna ozbiljna stranka koja ima odbore, koji se bave javnim politikama, koji pritiskaju, koja ima pravu vladu u sjeni, koja prati postojeće resore izvršne vlasti i zna što ju čeka, a ne da im se svaki put vlast dogodi, jer su oni dolazili na vlast ne svojom zaslugom, nego im se dogodila i onda bi prvih dvije godine tavorili, ne bi znali što, nemaju ono za pomoćnika ministra, nemaju koga staviti, a kamoli na nižim razinama i prođe im 4 godine uništa dok ponovno ne izgube izbore. Evo, to je SDP danas. Marija? Pa ne mislim da se nešto osobito dramatično događa, osim što mediji uvijek o nečemu moraju pisati. Već se dugo piše o tome da će se SDP raspasti, ne vjerujem da je to slučaj. SDP je na korak od potpune reinterpretacije. Sve što mu treba je da stave novu osobu na čelno mjesto, što će se u nekom trenutku vjerojatno i dogoditi. Da mi sutra čitamo, ne znamo, Biljani Borzan, koja ima relativno dobar ugled među većinom hrvatskog stanovništva. Svi bi pomislili da je s SDP-om opet sve u redu, jer ljudi su i dalje orijentirani na način da razmišljaju vođa jednako je stranka. Tako da ne mislim da se SDP znači, mora... Znači ugled među njihovim biračima i glasačima nije narušen. Teško je to reći. Mi ne svjedočimo realnoj slici. Svako od nas ima svoje pojedinačno mišljenje o Bernardiću, to je jedna stvar. Drugo je ono što mediji prezentiraju kao sliku o njemu. A treće je ono što zaista misle glasači SDP-a, gdje se podcjenjuje važnost navike i inercije u odabiranju drugih stranaka. Dakle, svi su skloni, ja sam svojevremeno s jednim predstavnikom Nove ljevice razgovarala o tome kako nisu uspjeli privući dio SDP-ovih birača na svoju stranu i on mi je tada odgovorio da su oni išli razgovarati sa ljudima koji pripadaju tom političkom bazenu i da su ljudi otprilike nenagovorljivi jer u velikim dijelovima Hrvatske većina ljudi glasa kućom. Dakle, kako glasa jedan član, tako glasa i većina i svi glasaju za onoga koga se gotovo tradicijski izabire. Znači, ne mislim da SDP može, oni sada, evo i Aleksandar govori o tome, izgubiti sve svoje glasače, on se lako može rebrendirati čim dođe nova osoba na njegovo mjesto. I to je vjerojatno i razlog zašto ove i zašto ne dolaze nove lijeve opcije do te mjere do izražaja s jedne strane, a s druge strane zašto i nisu, mi se iznenađujemo koliko je SDP-ovaca izašlo, ali mogli bi se pitati kako to da nisu svi izašli, pogotovo od ovih viđenijih lica, nego i dalje ostaju. Svi bi naravno puno radije preuzeli jednu strukturu koja ima svoje određeno Račanovsko nasljeđe, nego što bi se usudili upustiti u infrastrukturno izgrađivanje nove stranke, bez obzira na Miranda Mrsića i neke ostale, Vlahu Orepića koji je izašao iz Mosta i neke ostale pokušaje na tom tragu. Ali još bi jednu stvar htjela reći u tom smislu, čini mi se da je teško zaista procijeniti, jer imamo nekoliko vrlo glasnih SDP-ovaca koji su u Saboru i koji su medijska lica, koji naravno izražavaju javno svoje nezadovoljstvo. Kada bi došli do pojedinačnih članova stranke SDP-a, ako bi oni zaista išli na tu referendumski način, jedan član, jedan glas, onda bismo zaista mogli vidjeti kakav je omjer snaga u SDP-u. I to ne zato što možda postoji veliki broj članova SDP-a koji voli Bernardića, nego možda postoji još veći broj članova SDP-a koji ne voli ovu drugu stranu. Jer ne zaboravimo da su tu od početka dvije frakcije u sukobu, a nije riječ samo o jednoj osobi koju se može ili ne mora smijeniti. Da, ali nisu frakcije samo u SDP-u. Naravno da nisu, ali... Nino? Zanimljiv je ovaj reality koji se odvija, a ovo dovodi do srozavanja ugleda ne samo SDP-a, nego i medija koji taj reality prate. Dakle, iz tjedna u tjedan, sad već iz mjeseca u mjesec, mediji izvještavaju kako evo Bernardić samo što nije pao. Bernardić koji je dobio što god misli o njemu unutar stranačke izbore i koji nije izgubio recimo parlamentarne izbore, pa da sada očekuje da ga treba smijeniti. Dakle, prvo nije jasno zašto oni žele smijeniti Bernardića. To nikad do kraja nije jasno iskazano. Je li on imao nekakve velike gafove u javnosti? Je li povlačio neke katastrofalne poteze pa sad su oni zaključili da ga treba smijeniti? Mediji, kao prate taj reality, prije 2 tjedna se čak špekuliralo ne samo da je sigurno da je Bernardić već
smijenjen, samo to treba priopćiti, nego je sad veliko pitanje hoće li Komadina ili Borzan biti nakon njega. A onda se pokazalo da je to prazna priča, da od toga nema ništa. Pomalo me to podsjeća na način na koji vi naši mediji copy-pastaju ove fake news globalne vijesti o predsjedniku Trumpu, koji evo samo što nije pao. Sad se neka porno glumica oglasila šta je bilo prije 10 godina, Trump je evo već impeachment gotova stvar, onda se naravno pokaže da nema ništa od toga. To je nekakva težnja, neki performativni iskazi koji valjda ako se misli, ako ih dovoljno puta ponove, da će utjecati na stvarnost. To sve ovo što se događa u SDP-u, Bernardić nema snage da ih počisti, a oni nemaju snage da ga smijene. Onda drže se tako za guše, tonu jedni i drugi u očima javnosti. A Komadina generalno nema snage ni za što? Pa dobro, Komadina ima taj veliki minus kad je postao ministar prometa, način na koji se povukao nakon samo par mjeseci, ostavi ozbiljnu sumnju javnosti, ima li on uopće volje i energije za raditi ozbiljne stvari ili mu je plafon dometa biti župan tamo u sigurnoj partijskoj. A jednu bitku je već izgubio. U sigurnoj partijskoj utvrdi. S druge strane, kad pogledamo kako SDP djeluje u Saboru, evo na ovom prvom zasjedanju, dakle ako se sadržaj kojeg oni nude i alternativa postojećoj situaciji svodi na to da oni podignu nekav golemi papir sa nečim kao napisani što posjeća na školske panele ili da pričaju o ustašizaciji Hrvatske, sve to skupa ostavlja jedan vrlo jadan dojam. A s druge strane, Plenković se sve više nameće kao vođa ljevice u Hrvatskoj, HDZ guta taj sadržaj na svim razinama. HDZ uz kojeg sada stoje i Pupovac i Glavaš i Cule i HNS, dakle sve i sja, a imamo i taj proces curenja saborskih zastupnika. U tom smislu bih istaknuo nešto što se dogodilo dok je ljeto još trajalo. Evo danas je nekav zadnji dan, sutra počinje zahladnjenje i gotovo je. A to je jedna čudesna izjava bivšeg sad već SDP-ovog saborskog zastupnika Ronke, koji je ustanovio nešto što sam ja nazvao altruizam u nemoralu. Kako Ronko objašnjava to što on odlazi iz SDP-a u Bandićev klub de facto podržavati HDZ-ovu vladu. On kaže da on to radi u biti taj nemoralan čin kako bi spriječio čitav SDP da napravi taj nemoralan čin. Jer kaže, ako bi vlada pala pa se raspisali izbori, onda bi jedina solucija preostala bila velika koalicija. On želi spriječiti da SDP daje ruke HDZ-u, pa će on dati ruke HDZ-u. Da, žrtvovao se. A nešto što je malo diskutirano u javnosti, a što je znakovito i govori kako je stanje u SDP-u, je činjenica da je de facto prije par tjedana izabrana potpredsjednica zagrebačkog SDP-a, gdje je Maras dobio izbore. Znači, samo par tjedana nakon toga prešla u Bandićev klub u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. Sad se tu postavlja pitanje što je sa zagrebačkim SDP-om i koliko Bandić kontrolira zagrebački SDP. A nemojmo zaboraviti da je Davor Bernardić političko dijete Milana Bandića i vidimo da je uz njega, i tu je nastala ova diskrepancija. Dakle, Bernardić je vrlo mlad kao dobar Bandićev učenik, naučio pravno, formalno, birokratski, partijski, kako se stvari rade. I on ima ta znanja i uspije doći na čelo stranke i održavati se u sedlu. A s druge strane imamo čitav ovu bulumentu lijevih medija, lijevih intelektualaca, javnih osoba i saborskih zastupnika koji su izabrani na Milanovićevoj listi, koji bi ga smijenili, ali očito nemaju ni snage, ni znanja, ni volje, ni spremni uložiti truda da to ozbiljno isplaniraju i doista naprave, nego u medijima stvaraju tjednima i mjesecima tu lažnu sliku. Kažeš da su njegova djeca, i to je istina, on ih uglavnom egzistencijalno drži u šaci jer ih je većinu pozapošljavao u holdingu i to su im rezervne pozicije, ali zato o politici od Bandića ništa naučili nisu. Bandić namigne, ima 10.000 glasova. Bandić ne ispriča vic, ima 100.000 glasova. A od njih nitko ne može, vjerojatno ni svi članovi familije ne glasaju za njih. To je nevjerojatno. Oni su sve ove godine zapravo egzistirali na činjenici da su bili glavni anti-HDZ glas Hrvatske. Ne, nikakvog pozitivnog sadržaja zašto bi neko zaokružio za, nego tek kad bi ušli u kobasičarsku koaliciju, tek kad bi HDZ dobrano zglazio, oni bi uspjeli jedva se dočepati vlasti i ne napraviti ništa. To je ultimativni problem. Niti znaju dobiti izbore i kad jednom dobiju vlast, niti znaju što bi s tom vlašću. I oprosti, još jednu stvar bih dodao, gdje se oni dodatno degradiraju očima javnosti i gube taj simbolički kapital kao jedine ozbiljne oporbe HDZ-u. To je način na koji se oni zajedno s HDZ-om bore protiv bilo kakvih ozbiljnih promjena, a to je promjena izbornog zakona. Mislim da su tu napravili veliku pogrešku, jer u biti vidimo kako čvrsto i koordinirano s HDZ-om nastupaju protiv
referenduma o promjeni izbornog zakona. I nije nevjerojatna ona opcija kojom se licitiralo da bi, ako se počne malo osipati SDP, da bi se mogla dogoditi situacija u kojoj jedan manjinski ranjeni, ovako okljaštreni SDP ulazi kao junior partner u izvršnu vlast sa HDZ-om. To je još uvijek daleko, ali nije nemoguće. Što prije, to bolje. Petra, ko bi možda mogao imati koristi od ove situacije s SDP-om? Možda neke lijeve opcije koje se pojavljuju? Da, to sam ja razmišljao sad kad slušajući što smo govorili do sada, mislim si, pa meni nije ni sad preostalo za reći, ali zapravo nije tako. Dva pitanja su tu vrlo važna. Prvo je, obradili smo ga, čini mi se dobro, prvo je kako će se ovo odraziti na demokraciju u Hrvatskoj, a drugo je kako će se odraziti na situaciju u samom SDP-u. Sad, ja sam razmišljao, znači, gdje idu glasovi kada SDP gubi glasove? To je, čini mi se, vrlo zanimljivo pitanje za analitičare, a nigdje nisam vidio u medijima da netko to na taj način razmatra. Zadnje što sam pogledao je Novi list 24. kolovoza, znači on kaže ovako, SDP ima 17.3, što je više od najmanje postignutog rezultata koji je bio 2006. prosinac i 2005. svibanj. Znači, tad su imali ispod 17%, sad imaju iznad, znači nisu pali ispod onoga što su nekada pali. E sada, oni kažu ovako, prema onome što piše u članku, SDP ima veću potporu među starijim biračima iznad 60%, iznad 60 godina. To su ljudi koji za SDP glasaju iz nekakvih nostalgičarskih razloga, da ne ulazimo sada u tu tematiku, sumnjam da bi oni se priključili glasačima HDZ-a. Isto tako sumnjam da bi oni išli glasovati za Živi zid. Znači, gdje idu ti glasovi? Ili su neodlučni, neće izaći na izbore ili nešto slično se događa. Nas zanima me da netko pokaže relevantne brojke što će se dogoditi u tom slučaju. Ova anketa iz Novog lista kaže ovako, SDP, HDZ ima 28.9% sada glasova, kada bi sada bili izbori. Da, ali to je bila u kolovozu. 24. kolovoz, da. I za HDZ glasuju kao populacije 45 do 60, što je nekako razumljivo s obzirom na zbivanja tijekom postanka Hrvatske države. Također je zanimljivo, za HDZ glasuje 30% ljudi od ovih koji su sa najvećim obrazovanjem osnovna škola. Za SDP kao glasa 25% ljudi koji imaju visoko obrazovanje. I sad, opet, ovi koji su recimo visoko obrazovani, oni bi možda mogli dati nekakav glas neki od njih antisistemskim strankama. Iako je to vrlo upitno, ko bi se osudio davati glas ljudima iz Živog zida, kogo god oni zvučali ozbiljno, oni su ipak antisistemska stranka, čovjek je obrazovan, nalazio se u nekakvom sustavu, nije izgubio stan, ne znam, nije u švicarcima, nije imao kredit, ne vidim razloga zašto će on glasati tamo. Tako da meni se čini da možda će biti abstinencije, ako ne bude abstinencije, htio bi vidjeti od ovih ozbiljnih analitičara gdje bi onda ti glasovi, ako SDP pada, išli. I to je sada pitanje kako će se odraziti na demokraciju u Hrvatskoj. Sad ja nemam odgovor na to, ali trebamo razmišljati to u tom smjeru. Te. A još imam samo da ovo kažem, čini mi se, ovo nismo obradili. Kako će se odraziti na situaciju u samom SDP-u? Ja bi tu pošao od jedne osnovne točke. Gledajući stranice SDP-a, lijepo tamo piše. Oni imaju statutarnu komisiju, znači povjerenstvo za statutarna pitanja, kojeg čine 9 članova čini. I predsjednik gospodin Zoran Bauer. Ako dobro sam izvadio, Zoran Bauer, ako sam dobro izvadio iz interneta. Jesi li ikad vidio tog čovjeka u javnosti? Nisam ga vidio, idem u tom smjeru. Znači, ja ne vidim, vi imate sljedeću situaciju. Gospodin Komadina izjavljuje sljedeće. Predsjednik stranke je po statutu i predsjednik kluba. I sada imate gospodina Grbina i ostali koji ga podržavaju. Oni neće prihvatiti da gospodin Bernardić bude predsjednik kluba, a njima u statutu to piše. Znači, ja govorim što je u novinama. Da li je to tako, neka me demantira ako nije. Znači, oni imaju situaciju, način, to je način kako da riješe situaciju. Imaju statutarno povjerenstvo, oni ga trebaju tamo razriješiti. Znači, ako neka od odluka koje je predsjedništvo SDP-a donijela nestatutarna, statutarna komisija to treba reći i ta odluka više ne može biti valjana. Drugo pitanje koje se nameće je, recimo, gospodin Grbin koji sada saziva nekakav referendum. Ja ne znam na koji način, on je vrlo iskusan pravnik i vrlo ozbiljan političar. Taj prijedlog mi se čini neozbiljnim. Ne vidim zašto ozbiljna stranka koja ima ozbiljan statut, normalno funkcionira od samog početka Hrvatske države, treba ići na nekakav referendum. Ako to nije rješeno statutom, onda je taj prijedlog zapravo nemoralan. A da ne kažemo i da je smiješan.
Znači, mi sada imamo tu jednu situaciju gdje, kao što si ti rekao, nije jasno zašto oni žele gospodina Bernardića srušiti, a činjenica je da su ga od samog početka potkapali i nisu mu dali zapravo nijedan jedini trenutak da dođe na zelenu granu, da mu se put ispravi, da može, da pokaže što može napraviti. Meni osobno, političari poput njega koji su na neki način i naivni, meni su simpatični. Ali sada, da li on donosi dobro SDP ili loše, to je sad drugo pitanje. Da. Sad baš naivna osoba koja je slučajno zaspala na glasovanju u Gradskoj skupštini 2013. Dobre, godine kada se radilo o izdvajanju podružnica holdinga, ne bi se s time složila. Ali to su sve njegovi politički grijesi ili vrline koji su postojali prije njegovog izbora za predsjednika SDP-a i s kojima su njihovi članovi bili upoznati, tako da kada su već ušli u tu bitku i izabrali svoga vođu, nije postao razlog da ga ne prihvate barem u samome startu. I oni tu u pravu i čak i psihološki gledano stvar se može i obrnuti u njegovu korist. Jer u jednom trenutku, koliko god da je on svima, tako reći, išao na živce i bio težak sa svojom pojavom i istupima u saboru koji su često bili na razini zadačnice iz osnovne škole, toliko sada kada tolika halabuka ide na njega, kada istupi jedan, drugi, treći, inflacija rađa ideolovaciju, može se dogoditi sasvim suprotno da na kraju ljudima dosadi to jaukanje i da on, ako dovoljno izdrži, a pokazao se dosta žilav, izađe barem u ovoj privremenoj fazi borbe kao pobjednik. Ali ono što mi je zanimljivo, ako ćemo razgovarati o tome, postoje li realni pretendenti koji bi zaista to mogli nešto ostvariti na to polje koje sada zauzima SDP, iako ja sam rekla, mislim da se tu neće ništa posebno promijeniti, da će SDP možda obnovljen s novim licem i dalje zadržati svoju poziciju ili imati važnu ulogu u hrvatskom političkom društvu. Do sad nismo doživjeli, i HDZ se urušavao 100 puta, nismo doživjeli da se iti jedan od tih konglomerata do kraja devastirao. Ali ono što mi je zanimljivo, tu su dva trenutno aktivna pretendenta, odnosno oni za koje se pretpostavlja da bi mogli imati nekog uspjeha. Jedna je Nova ljevica koja, unatoč tome što već neko vrijeme postoji, nije ostvarilo nikakav značajniji uspjeh, barem na prethodnim izborima. Tu je zanimljiv paradoks da ljevica na lokalnoj razini, poput Zagreba naš, ima uspjeha, a na ovoj nacionalnoj razini nije se još uspjela pomaknuti. I činjenica da sam ta Zagreb je naš aktivističko ljevičarski pokret, pa sada i inicijativa, nije pristao pridružiti se novoj ljevici. Treba vidjeti zašto i što se događa u tim unutar ljevim frakcijama, ali ono što bi ja ovdje htjela istaknuti je taj suverenistički pomak koji se događa sa novom ljevicom. Ako ste pažljivo čitali njihovu deklaraciju, onda ste mogli vidjeti da dio ove suverenističke retorike, koja se prvo pojavila kao novina u hrvatskom javnom prostoru, a onda je krenula biti uvelike kritizirana zato što se pokazala uspješnim manevarskim poljem na kojem se pridobivaju simpatije bilo glasača, bilo općenito publike, se sada pojavljuje i unutar lijevog diskursa, jer oni tamo eksplicitno govore da stalno mislili smo da će nam pomoć doći izvana, ali ne. Jednako tako da će otprilike Europska unija nam ne da subvencije. Dakle, imamo tog vanjskog neprijatelja koji nam onemogućava da spasimo svoja postrojenja s jedne strane, a s druge strane mi sami se trebamo za sebe pobrinuti, što je neobično s obzirom na tradiciju ljevice koja je kao takva, pogotovo u ovom radničkom smislu, okrenuta internacionalno. A drugi pretendent, samo ću kratko, to bi bila ova nova inicijativa, platforma koja ne želi biti stranka, o čemu bi se također dalo raspravljati, koja se okuplja oko Dalije Orešković i oko koje očekujemo možda da će se pojaviti neka lica koja poznajemo, ali nećemo spekulirati, još je rano. Dobro, nije to bio prvi put da sudionici petog dana završe a možda ni zadnji. Da, ti si ih sve ispratio, jel tako? Tako je. Ja sam tu konstanta, samo ih raspoređujem po strankama. Uvijek odlaze od nas u politiku, da. Nikad obrnuto. Kod njih nije borba za lijeve pozicije, to je isključiva borba za centar. Mislim da je Dalija Orešković mogla biti i desni igrač kao što je i lijevi igrač. Ona se nikada nije tu jasno politički profilirala, samo ju je potrefila ta nezgoda da je u trenutku HDZ-ove vlasti bila smijenjena, jednako što je se moglo i dogoditi da je bila SDP-ova vlast. Tada, dakle, sama njihova ideja da ne žele biti stranka i ta neprofilacija ih vodi prema sasvim drugom biračkom tijelu sa nikakvom infrastrukturom, ali nacionalnim pretenzijama. Tako da ne mislim da su tu šanse jednake, niti da je to isti prostor za koji se bore. To ti je neka model, ja to vidim kao makronštinu nekakvu i te pokušaje. Evo sad ćemo preko noći napraviti nešto novo, kao nekakav centar, ne baš ideološki, ekonomski, liberalnije, a vrijednosno na ovoj liniji ovoga što se
već odavno gura i to će nekako promijeniti stvari. Mislim da je dobro, koliko god kod nas bio kontekst drugačije, naš SDP, nemojmo zaboraviti čija je sljednica. Dakle, sljednica je komunističke partije koja je silom došla na vlast zločinima i silom je održavala do 90. I on te hipoteke... Ali organizacijom i uspješnošću priznaćeš. Apsolutno. Podsjetio bih samo, to sam pisao u zadnjoj kolumni, ona misao kako se sve u povijesti odigrava dva put. Prvi put kao tragedija, drugi kao farsa. Nekada u njihovoj partiji na samim početcima su se borbe za čelnu poziciju vodile tako da su padale glave. Recimo, Broz je u Moskvi u vrijeme čistki 30. godine otkucavao Gorkića koji je bio na čelu Komunističke partije Jugoslavije tada i drugove koje bi onda bili smicani, a on se uspinjao. Dok danas vidimo ove farsične pokušaje koji više naliku na jedan reality, neku sapunicu borbe za vrh SDP-a. Dakle, unatoč tome što je njihovo nasljeđe sasvim drugačije od socijaldemokratskih stranaka, dakle stranaka nekog lijevog centra, uvjetno rečeno, u Europi, ne bi bilo loše da malo promotre što se događa vani, što je sa njihovim sestrinskim strankama. Neću govoriti o prostoru od Poljske do Mađarske gdje su postali potpuno irelevantni. Neka vide malo što se s Rencijem dogodilo lijevim centrom koji je bio na vlasti donedavno u Italiji i gdje su sada. Neka vide što je s SPD-om u Njemačkoj koji da. Je sada već AfD ga prestiže kao druga stranka u zemlji. I umjesto da slijede tu matricu i taj put, možda bi im bolje bilo razmisliti kako u novim okolnostima i europskim i hrvatskim sačuvati taj svoj osnovni sadržaj, reformulirati neke poruke prema stanovništvu koje ne bi se svodile na ova mahanja tipa borba protiv ustašizacije i slične stvari. Evo, ja bih volio čuti što oni misle u Uljaniku i 3. maju. Što činiti s tim? Što oni misle o migrantskoj krizi? Što oni misle u stanju u Europskoj uniji danas, o vanjskoj politici? Dakle, što misle o promijenjenoj prirodi rada? Oni su to probali malo pokriti pričom o prekarijatu, ali sva zanimanja, ne samo prekarna, sva zanimanja sad mijenjaju na način da sad ljudi, da je potpuno normalno da se rade 2 do 3 posla koji su intenzitetom manji nego što su bili poslovi koje su radili naši djedovi i bake. Ja sam recimo radnik. Šta će oni meni ponuditi konkretno? Vidim samo depresiju, vidim samo kukanje. Oni su u neprestanom raskoraku jer ciljaju na nacionalni instrument, odnosno instrumente nacionalne države, a jasno im je u skladu, i to je onaj dio marksističke teorije koji neće nikad pustiti, da je jedina trajna moguća promjena ona koja je internacionalna i ona koja svugdje, jer se kapitalizam ne može parcijalno obarati u pojedinim točkicama na kugli zemaljskoj, nego to sve treba. Pa onda to pokušavaju sad naći neki modus vivendi u sredini, malo direktna demokracija, pa ovo kapilarno obrazovat, ali dalje ne znaju osvojiti glasove. Konkretno u Hrvatskoj neko može biti medijski... A prosto, o kome ti govoriš da ne zna svoj glas? U SDP-u ili o ljevici? Ni SDP, ni ljevica, s iznimkom ove lijevije ljevice na zagrebačkim lokalnim izborima, upravo zato jer nije imala ništa od ovih klasičnih sadržaja retoričkih. Ona je išla je sa spotovima koji su bili neka glazbica, ples, opušteno, to upareno sa nekim rječito složenim prijedlozima politika i uspjeli su prebaciti prag. Ovi ostali koji puno moraliziraju, koji su zgroženi društvom, sve se raspada, ovo, oni će se vrlo brzo suočiti broj 1 sa Dontom, sa Dontovom metodom, i broj 2 sa izbornim pragom. Vama se može lako dogoditi u Hrvatskoj, lako se može dogoditi da ste vi iznadprosječno zastupljeni na televiziji i da vi sve razumijete i sve vam jasno, a ljudi nitko neće htjeti glasati za vas. A o tome da nemate nikoga na terenu, sponu između tog civila, tog malog čovjeka i vas u nekom studiju, neke televizije, o tome da ne govorim. Evo, sada smo im dali dovoljno besplatnih savjeta i smjernica, ali ako imate još nešto za dodati, vrijeme je da Ja sam samo htjela jednu rečenicu dodati. Evo, da kad možeš. Smo govorili o nasljeđu komunističke partije, da nije ono nestalo čak ni u ovom kadrovskom smislu, samo nije se nužno u SDP-u prelilo. Da, zato. Cijenjeni gledatelji, nakon kratke pauze vraćamo se s drugom temom. Nino, u četvrti Vukomerec u Zagrebu, koja ima dosta prometnih problema između ostaloga, nedavno automatsko i poluautomatsko oružje, obračuni, građani su skoro preuzeli inicijativu u svoje ruke, međutim, ipak se to malo smirilo. Međutim, koliko, do koje mjere treba dopuštati takve događaje na cesti? Kako građanima objasniti da ne mogu se tako ponašati i imati uopće takvo oružje kod sebe? Pa, nažalost, bez obzira ko su građani. Da, kod nas se o problemima počinje govoriti tek onda kada eskaliraju. Do eskalacije je došlo.
ali pukim čudom je došlo na ovaj način da nitko nije stradao. Dakle, radilo je automatsko oružje de facto pred dvorištem škole, 5 minuta prije zvona kada su učenici trebali izaći van. Ja potpuno razumijem ogorčenost roditelja osnovne škole Vukomerec. Ljudi su osjetljivi na djecu i puno manjim stvarima, a kamoli kad Kalašnjikov puca u predškolskim dvorištem nekoliko de facto. Saznalo se kasnije da se problemi vuku od ranije, da ta obitelj u kući preko puta koristi školsko dvorište kao da je vlasto, da su se prijave slale puno ranije i ne bi to smjelo ostati na tome. Dakle, trebalo bi vidjeti ko je odgovoran u policiji, zašto te prijave ranije nisu pročišćene. Kako to da je 91 osoba prijavljena u kući od 300 kvadrata? Koliko ih prima socijalnu pomoć, koliko te socijalne pomoći odlazi izvan Zagreba i Hrvatske osobama koje uopće nisu tu, a tu su prijavljene, zašto to nije pročešljano. Nažalost, kada se problemi ne rješavaju, kada se guraju po tepih, onda eskaliraju na najgrublji mogući način, pa smo imali taj revolt usmjeren protiv cijele romske zajednice. Rješenju racionalnom stanja nije pridonio ni zastupnik romske manjine Kajtazi, koji je dao vrlo problematičnu izjavu. Ono što je Kajtazi trebao napraviti je zahtijevati sastanak s roditeljima opravdan ogorčenim te djece, porazgovarati s njima, izraziti volju i spremnost da kao saborski zastupnik ne samo romske manjine, nego svih, dakle, artikulira i taj problem i učini u svojoj domeni što može da se riješi, a ne da vadi jeftine optužbe kao za rasizam prema toj obitelji koja stvara problem. Neprihvatljivi su oni zahtjevi da se romska obitelj iseli. Dakle, mi na to ne možemo pristati, tu je Kajtazi u pravu, da kažemo imamo taj problem, ne želimo da ta obitelj tu da, bilo je slučajeva drugih, da su drugih nacionalnosti građani pucali, ne pa samo niko to, nije tražio da se bez obzira koje. Dakle, roditelji bi bili isto ogorčeni da je to norveška ili finska obitelj koja tu uzurpira školsko dvorište, gdje se događa sitni i krupni kriminal non stop i na kraju da se puca iz Kalašnjikova u školskom dvorištu. Da su to Norvežani bili, oni bi vjerojatno slično reagirali. Ali problem je što se nešto prenosi na odnos između dvije zajednice gdje on to nužno ne mora biti. Dakle, policija mora raditi svoj posao bez obzira o kome je riječ. Zašto ona to nije radila? Jesu li to bile nekakvi politički razlozi? Jer to je prilično dosta ljudi i to su ne... Znači, to tek ostaje vidjeti. Zatim, nije to klasična romska obitelj. Velika i golema većina Roma u Hrvatskoj živi u siromaštvu, ovdje se u fajt ide Porscheom. Dakle, to je ipak malo drugačija situacija i novac, klub koji se počeo omotavati nakon smrti ovog Zahirovića, pa nekakav navodni dug, pa dolaze drugi, jeste dug, nije, i onda izbija taj sukob koji je rezultirao ovakvom ugrozom djece. Dakle, problem se ne rješava preseljavanjem bilo koga, problem se rješava time da policija mora raditi svoj posao. Ovdje ga očito nije institucije radila. Moraju raditi institucije ga nisu radile i mislim da je vrijeme da se ustanovi ko je za to odgovoran i da oni nose posljedice. Dakle, ovdje sam za apsolutnu represiju, ali represiju koja neće ići u okviru nekakve represije prema kolektivitetu ili zajednice, nego represije krajnje oštre prema pojedincima koji krše zakon. A ovdje je to kršenje evidentno i na više razina. Dodao bih još jednu stvar. Dok sam se vozio prema HTV-u, evo prije pola sata, na križanju na Savskoj pored Vjesnika, dječak Rom očito ide od auta do auta i prosije. Sad se ja pitan ti naši veliki inspektori i detektivi. Pa je li problem stati tu klasično uzeti kao čitati novine, malo sačekati, vidjeti ko njega tu dovozi, ko ga kupi, ko uzima taj novac. Pa je li moguće da se danas to ne može... Previše raskrđe u pitanju, možda nema dovoljno ljudstva. Ne pristajem na tu priču, previše raskrižje, ali to nije previše ljudi. To je vrlo malo ljudi uz veći broj djece ili tih majki s malom djecom koje stoje pod ispušnim plinovima na semaforima. Evo vam točna lokacija, dakle, semafor kod Vjesnika. Evo vam i način najstarinski mogući, stanite, pravite se da čitate moju kolumnu u novinama, pogledajte ko kupi dijete, pratite ga i krenite raditi posao. Dakle, siguran sam da se krenulo od tog malog traga da bi se raspilo i puno ovoga do čega dolazi u trenutku pucanja, rafalanja pred školskim dvorištem i onda, ponavljam,
emotivno razumljive reakcije roditelja, roditelju je dijete i njegova sigurnost i život su najsveti. Marija? Sad, postoji tu nekoliko dimenzija samog problema. Teško je sad procijeniti od koje treba krenuti, ali problem je dubok i nije vezan isključivo za Hrvatsku, nego za cijelu Europu i odnos građana pojedine zemlje sa romskom zajednicom. Problem se najčešće veže uz njihovu neobrazovanost i nemogućnost da se oni uključe u sam sustav obrazovanja, gdje se vi vrtite cijelo vrijeme u jednom začaranom krugu. S jedne strane, oni su žrtve predrasuda zbog kojih se ne uspijevaju uklopiti u zajednicu. S druge strane, vi sami te predrasude prihvaćate i perpetuirate u trenutku kada niste u stanju probiti taj začarani krug. To je na ovoj substancijalnoj razini temeljni problem. Dio toga vezan je uz njihovu vlastitu kulturu i način funkcioniranja koji je u svojim temeljima antisistemski. Dakle, vi ne možete očekivati, vi naravno očekujete i to trebate činiti kao pravna država, ali s obzirom da se radi o jednoj specifičnoj zajednici koja je u svojim početcima i bila nomadska, makar to i čak i nije bio slučaj u Hrvatskoj. To su migranti iz Indije koji su evo prije 500-600 godina došli i još se nisu integrirali. Dakle, koja ima svoje zakonitosti po kojima funkcionira, vi ne možete očekivati da će ona se odreći kulture tek tako i prihvatiti vaše. U 18. stoljeću za vrijeme Marije Terezije bili su pokušaj na tom tragu, dakle, htjelo se zaista integrirati romsku zajednicu, zabranjeno im je bilo korištenje njihovog jezika, pokušalo ih se više preusmjeriti na sjedelački način života i tako dalje. To se nije pokazalo uspješnime. Zatim, čak i ovi svi, evo, ako hoćete, ono što mi danas vežemo uz Rome, to je romska glazba, ona je proizašla iz toga. Eto, kada su oni morali postati statični, onda su se počeli baviti glazbom. Ali, dakle, bilo je različitih pokušaja povijesno koji su nama danas čak i nezamislivi, pogotovo takvi agresivni, kao što su bili u 18. stoljeću, nisu uspjeli. Ono što je meni na fenomenološkoj razini zanimljivo kada govorim o ovom konkretnom slučaju, gdje postoji jedna obitelj s kojom je bio problem i cijela jedna zajednica i nekakav dječji vrtić kao nešto što bi trebalo biti apsolutno dobro, koje se ne smije doticati, pogotovo u ovakvim oružanim sukobima. To nije prvi slučaj da mi imamo neprimjerenu reakciju, da se nešto događa. I tu možemo svjedočiti nečemu što bih ja nazvala generalnom stigmatizacijom i čak obrnutom diskriminacijom. Naime, referiram se na ono što se događalo, ako se sjećate, u proljeće 2016. tamo negdje travanj je bio, kada je bačena bomba na romski vrtić i na prostore romskih udruga. Onda smo mi bili obasuti medijskim natpisima o tome da je u Zagrebu se dogodio rasistički napad. Pupovac je to stavio u kontekst profašističkih tenzija koje su tada bile prisutne i tako dalje. Ja sam vrlo intenzivno tragala za time da vidim što se dogodilo post festum, o čemu je zaista riječ, jesu li ikada pronašli počinitelja. Medijski ta informacija nije dostupna, ali je dostupna izjava Milana Bandića koji je tada rekao da misli da je riječ o lokalnom nesporazumu. Sad, bacanje bombe, teško da se može, bez obzira koju je bacio, je li riječ o lokalnom nesporazumu ili nečem drugome, se zaista ne može tako pejorativno nazivati. I tu vidim temeljni problem. To je jedna stvar, a drugo ovo što govorim o diskriminaciji, obrnutoj diskriminaciji, stigmatizaciji. Kada vi napad na jednog Roma proglasite rasističkim a priori, vi ste time tog Roma sveli isključivo na njegovu romskost. Rom može biti, Rom je čovjek, on nije samo Rom, on može biti napadnut zato što je nekome, naravno svaki je napad pogrešan, vjerojatno ne moramo govoriti takve evidentne stvari, ali on može biti napadnut što nije opravdano, dakle da ponovim jer stvari se vole i pogrešno tumačiti, može biti napadnut zato što je nekome ukrao djevojku, može biti napadnut zato što netko ima psihičkih problema pa želi napasti prvog prolaznika i tako dalje. Dakle, vi ne možete ni njih nužno svoditi isključivo na njihovu romskost. I to je taj jedan problem koji se javlja kada mi želimo generalizirati na bilo kojoj razini. On se ne događa samo na ovoj strani kao što sada svjedočimo i što je za svaku osudu gomili negativnih komentara protiv romske zajednice kao takve, gdje se govori maknite te cigane i selite ih i tako dalje, nego se događa na obrtenoj strani kada se bilo što se događa i unutar njihove same zajednice, ali i izvana isključivo svodi na rasizam prema njima. To može biti mržnja prema ponašanju, prema određenom postupku, prema bilo čemu, ali ne mora biti nužno vezana isključivo uz njihovu romskost. Petre,
zato zakoni moraju za sve građane biti isti. Nema dvostrukih kriterija. Naprimjer, ta djeca koja prose na raskrižima evidentno nisu u školama. Znači, oni izbjegavaju pohađanje škole. Da ja svoju djecu ne pošaljem u školu, ne znam, 1-2-3 dana, mislim da bi mi sve socijalne službe i stručni tim škole odmah posjetio i nazvao. Pa ja, mislim, dobro da si ti filozof, pa si objasnila stvar na ovu fenomenološku razinu. Filozofkinja, da. Ne bi postoji isto nekakva diskriminacija. Ne, ja tu gledam, mene tu isključivo zanima zakon. Ako je zakon prekršen, nema boja kože, ne treba utjecati. Boja kože je ovdje kolokvijalno, zato što su Romi su isto bijela rasa, da ljudi ne kuže to, ali to je to. Ako je netko prekršio zakon, on mora odgovarati. Ja mislim da je ovdje podbacila lokalna država, ako su oni imali evidentnu situaciju, ti si nabrojao 90 ljudi u jednoj kući, prijavljene, neprijavljene, ako imaju incidente, prijavljivanje, tu je onda lokalna država zakazala i ona to mora ispraviti. Sad, ono što se dogodilo, se dogodilo. Vi imate situaciju da će vam se pojaviti, naravno, nakon takvog događaja, da će ljudi galamiti, dajte sad ih maknite, dajte, ne možete to raditi, oni imaju svoje vlasništvo, kako ćete, na osnovu čega ćete maknuti nekoga, znači to se ne može raditi, ne možete kršiti ustav, zakon i tako dalje. Ovdje je pitanje da li je oružje koje je upotrebljeno ilegalno, mora biti ilegalno jer se radi o automatskom oružju. Sumnjam da neko ima sasvim sigurno kalašnjikova, ne možete legalno posjedovati. Znači, drugo, ilegalno oružje, upotrebljeno. Znači, to je zakon jasan. Tu sada treba postupiti po zakonu elegantno, maksimalno i brzo. A ne sada nakon 7 godina suđenja pa dokazivanja pa 38, ne znam, ti u ozbiljnoj demokraciji ti ljudi bi istog trenutka bili izvedeni pred sudca i istog trenutka bi im se odlučilo što hoće ih držati u pritvoru, hoće ih držati dok ne dođe proces i gotovo. Znači, mene taj dio zanima. Ja smatram da je lokalna država tu podbacila i treba se koregirati. A ovaj drugi dio, to je problem koji općenito u svijetu postoji sa romskom zajednicom. Aleksandre, u Švicarskoj svi imaju pravo, većina građana ima oružje, pravo posjedovanja, pa evo, nema takvih događaja, ali recimo u Americi ima puno okršaja s naoružanjem. Drugačija kultura, nema takvih etničkih tenzija, pošto se u Švicarskoj svi smatraju Švicarcima, pa onda su ili germanskog, frankofonog ili talijanskog i ono malo retroromanaca. Ono što je tu u biti simptomatično, ovaj je događaj poslužio, on nije zapravo neka vrsta amalgama, svega i svačega. Prvi element je to da se u Hrvatskoj Romi i rađaju i žive i umiru daleko od naših očiju. Imamo nekoliko tu mikrosvemira u ovom hrvatskom makrosvemiru. Krivnja je dvojaka. Postoji apsolutno ovaj kulturološki moment koji je Marija spomenula i njega se ne može ignorirati. On je trajan, pokazuje se vrlo otpornim na različite države. Jugoslavija pokušala u nekoliko navrata silom, kako je ona radila, Rome prisiliti da žive u stambenim zgradama. Oni su vrlo brzo iselili sami, otišli svojim putem, iako su im bili praktički dani besplatni stanovi. Hrvatska se prema njima ponaša zapravo na jedan indiferentni način u smislu da im je dala određena prava. Prije svega govorimo o proračunskim transferima, ali nije baš revna u nametanju obveza. Ako bi što bila obveza koja bi mogla prekinuti taj cirkulus viciozus, taj začarani krug, onda je to da se prisili i to su stvari koje se, takve stvari se moraju lomiti preko koljena. Ti moraš kod jedne generacije prisiliti djecu, barem da dobiješ onda i drugu i treću koja će ići u školu. I Hrvatska nije toliko siromašna da ne bi svakom tom djetetu mogla osigurati topli obrok i prijevoz do škole. I to odgovorno tvrdim. Ko kaže da za toga u proračunu nema novca, on nema srca ako ne i nešto gore. Imamo taj, znači, mikrosvemir. Oni funkcioniraju gotovo u jednom paralelnom pravnom sustavu. Oni se ne obraćaju vlastima države kada imaju problem, nego imaju svoje neke, ajde, možda je malo preteška riječ poglavica, ali imaju neke istaknutije ljude u svojim selima i mjestima koji služe kao neka vrsta arbitara u takvim događajima. Reakcija susjedstva je bila, većini ljudi nije drago i vidi se tu negdje na rubovima da bi ih se ona možda htjeli onako, ajde, ne možda riješiti, ali da ima tu više, da je više toga zakopano, odnosno zakopavano tijekom prošle godine, da je sada to probilo van, ali nije bilo baš, osim onih par izjava, baš nekih ono pravih šovinističkih proboja koji bi rezultirali nekim nasiljem.
Populistički gradonačelnik se tu našao u sukobu njegova dva biračka tijela. Emu je Vukomerec sklon, kao emu je sklono jedne romsko i romsko stanovništvo tamo, i vrlo mu je neka vrsta problema u raju s kojima se prvi put susreće, i teško da će ih moći riješiti i tu nekim proračunskim transferima. Lokalni nesporedno. A što se tiče nacionalne reakcije, ona je uglavnom izostala i uglavnom, a pošto bi većina pretpostavljan bila negativno intonirana, možda i bolje da je izostala, s tim da se Hrvatsku teško može optuživati da je ovakva ili onakva prema Romima kada se pogleda susjedstvo. Kažem, ako je što karakteristično za odnos Hrvatske prema Romima, to je da im daje određenu količinu novca, ne pita ništa, a neki raspored događaja u kojima bi se krenulo proaktivno raditi i u pravom smislu riječi integrirati jednu generaciju bez fige u džepu, iskreno, ali sa jasnim ciljevima i bez pogovorno, jer osnovna škola je u Hrvatskoj obvezna, ali koliki broj socijalnih radnika i pripadnika represivnog aparata provjerava je li to dijete na nastavi, vjerojatno minimalan, u tom smislu država zakazuje. Vi ne možete od nekoga koji je kulturološki solidnim dijelom, ne možda u potpunosti determiniran, ne možete očekivati da će se sam, kad se nije u proteklih, ne znam, 100-200 godina u ovom smislu adaptirao, ali možete ponuditi jedan fair odnos. Za sad nema političara koji je zainteresiran, a i to, apropo problema u SDP-u ili neke, to bi recimo bila jedna tema za ljevicu u Hrvatskoj. Kako iskreno pristupiti Romima, kako dobiti njihove glasove, ali ne na onaj hinski način da ih se iskoristi, da ih se onda šutne. Evo ti još jedan bazen. Međimurje je dio Hrvatske gdje vlada ljevica, gdje taj problem već dugo je prisutan. Kako su ga rješavali u Međimurju? Pa nisu ga rješavali, ja ti kažem što bi bila tema ozbiljne ljevice u Hrvatskoj. Međimurje ima jedan zanimljiv potencijal i pisali se znanstveni radovi na tu temu, o tome da demografska obnova leži upravo na Romima, jer je već sada broj djece koja su Romi oko 15%. Između 10 i 15 godina, s tim da njihov broj je u kontinuiranom porastu, što je dobro za demografsku sliku i može se tu tražiti nekakav potencijal i rješenje u toj zajednici. No, s druge strane, ono što se događa je to da 90% tih ljudi, dakle to su konkretne brojke, kasnije ovisi o socijalnoj pomoći, a preko 80% prima dječji doplatak. Jer je kod nas taj sustav kvantitativan. Što više djece, to više doplataka, a ta se zajednica najčešće, sad govorimo o pukoj statistici bez nekakvog kvalitativnog osvrta, oslanja na tu vrstu pomoći. I to je jedan ozbiljan problem. Najveći problem što se tiče Roma, meni se čini ovaj problem suradnje na mikrorazini, gdje se ne može uspostaviti komunikacija između roditelja i zajednice, nekakve škole u koju djeca odlaze. Dakle, tu se ne može razbiti ta barijera, a onda naravno djeca proizlaze iz tog kućnog sustava, ne mogu se nikada do kraja... Misliš da bi obrazovanje, ta djeca završila barem osnovnu školu koja je obvezna, da bi tu nešto bilo nekako... Nije samo osnovna škola, iako čak su, čini mi se, vani statistike, gledala sam gore nego kod nas što se tiče odlaska u osnovnu školu. Mislim da je kod nas, da su ova novija istraživanja svojevremeno se pisalo o tome, preko 90% njih ide u osnovnu školu, Roma ide u osnovnu školu, ali u srednjoj školi doživljavamo dramatičan pad, tu ih je možda 30%, a ne znam brojke za Hrvatsku, ali znam da sam bila vidjela za Međimurje dva visoko obrazovana Roma. Dakle, ljudi koji su se nadljudskim snagama probili da ih ne bi ta sredina, a pokušavala je proaktivno, usisala natrag, i ono što je zapravo ultimativna tragedija, čak i od tih proračunskih transfera do te djece dođe malo ili ništa. U prosjeku većina romske djece u Hrvatskoj su pothranjena. To je činjenica. Samo bih istaknuo jedan pozitivan primjer. Mi na Filozofskom fakultetu odnedavno imamo katedru za romski jezik. Ovdje nije riječ, i to si dobro rekao, o nikoj rasnoj priči. Ovo je čisto jedan kulturološki zatvoreni krug iz kojeg je već stoljećima ne mogu izaći. Evo, navešću jedan primjer irskih nomada. Pogrešno ih nazivaju irski cigani, oni s Romima nemaju nikve veze, oni su etnički isto kao Irci, ali već stoljećima žive nomadski, postali su nekako poznati nakon što je Tyson Fury postao svjetski prvak u boksu, on dolazi iz te zajednice. Dakle, to su bijelci koji izgledaju kao ostali Irci, ali žive jedan potpuno drugačiji život koji strukturno pokazuje sva obilježja iste probleme koje ima romska zajednica u Hrvatskoj. A s druge strane, reći to nemogućnost školovanja, da je nešto uvjetovano rasno ili genetski, je čista glupost, jer
oni dolaze iz Indije, a Indijci danas dominiraju u disciplinama od matematike pa nadalje. Da, ali... Dakle, riječ je o tome kako izaći iz tog začaranog kulturološkog kruga i želimo li ga uopće razbijati. Jesmo mi možda oholi kad mislimo da je naš način života, naše vođenje djece na solfeđo, na ovo, na ono, sve ostalo, da je to nekav ideal kojeg svi nužno moraju slijediti. Možemo odgovoriti i ne, dakle, da idemo u smislu multikulturalizma i prihvaćanja i različitih životnih vrijednosti sustava, ali onda pitanje kako to zakonski regulirati. Je li osnovna škola obvezna za sve, hoće li sutra i srednja škola biti obvezna za sve ili ćemo za neke manjinske zajednice činiti iznimku, pa kao što privilegirano mogu izabrati saborskog zastupnika, da možda vrijede neke zakonske iznimke. Ako ja moram imati sve dozvole da bi napravio kuću, inače će mi je srušiti, zašto toleriramo nečije bespravno izgrađene kuće i tako dalje i tako dalje. Ja sam skloniji ovom pristupu, dakle, ne nužno praviti od Roma ili Cigana, kako hoćete, ja ne robujem to jezičnoj političkoj korektnosti, hrvatskog malog građanina, ali s druge strane, oštro i do kraja, ako treba i represijom, nametnuti poštivanje zakonima svim građanima pa Republike Hrvatske jednako. I mislim da je to jedini... Ja se slažem s tim. Evo, samo da kažemo, dobro da je Marija ispričala onaj primjer sa Marijom Terezijom. imamo bolji primjer. Komunistička vlast u Bugarskoj tijekom 80. godine, oni su odlučili da će ih urbanizirati. I oni su izgradili, jer tamo imate Roma koji se razlikuju, recimo ovdje u Hrvatskoj, to su potpuno nomadski, žive, dolaze iz Rumunjske, zove ih čergari. To su ovi koji, znači, sa potpuno nomadski žive. Oni se ne zadržavaju praktički nigdje duže vremena. I onda u jednom trenutku je Sovjetski savez malo tamo došlo do tih prelazaka, onda je komunistička vlast u jednom trenutku odlučio da će oni to razriješiti u nešto gradova, jedan ili dva, ne znam točno, oni su izgradili određena manja naselja, točno su im izgradili zgrade gdje će oni živjeti. I projekt nije uspio. Oni su živjeli oko zgrada u svojim šatorima, a životinje su stavljali na prvi kat zato da ih zaštite. Tako je slično u Jelkovcu bilo. Da, to, taj dio, to si dobro rekao. Taj dio, ja mislim da na svjetskoj razini nećemo moći razriješiti. Općenito, vi imate one reality showove, pričali su mi neki ljudi sa Romima u New Yorku, razumijete, i vidite da način na koji oni žive je takav i takav će biti. Ja sam tu, zato sam krenuo od čiste zakonske regulative. Čovjek je prekršio zakon, priča završava. Ali nema veze da li je Rom ili nije. Da li će, hoće li jedno društvo prelomiti, pa čak i po cijenu nasilja ih prisiliti da žive u tim zgradama, da im djeca idu u školu, da im djeca jedu, da otac Rom ne zapije, a ostalu djecu koristi kao ekonomsko sredstvo. Da. Ili, jer pazi, na drugoj strani vage nije poštivanje nečijeg kulturološkog određenja, da, nego vrlo konkretna patnja, vrlo konkretna nesreća koja nestaje nego se vrti u krug. I sad, da, naravno, pitanje imaš li pravo, ali nisu neki fiksni razvoj događaja na drugoj strani, nego doslovno ljudska patnja. Pa kakva nije nužna u 20. Pa ja se slažem, ja jedino mislim da to je jako teško riješivo pitanje. Ono što možda bilo rješenje, ako je on ima srednju školu i ako nađe posao, on sigurno ipak će se na neki način stabilizirati. Ja, ali oni su zaista diskriminirani. Taj dio je već problematičan. U pogledu traženja posla i sve to se, oni zaista jesu diskriminirani i tu taj je veliki je problem koji je i društveni. Da. Nama je ostalo još vrlo malo vremena za temu nogomet, pa nakon kratke stanke se vraćamo o nogometu. Veliki nogometni uspjesi su iza nas. Nadam se da će se ponoviti jednog dana. Petre, kako si ti doživio? Jesi pratio nešto? Znaš li uopće koji rezultat? Nemam pojma. Pa cijela Hrvatska zna da ja ne volim nogomet. Znači, ako ja... Kako si to izbjegao? Znači, kad ću otići iz emisije, ove emisije to će biti zato što se nogometne teme nameću. Evo, nećemo više nikad, obećamo. Toliko o tebe. Od mene. Nino, što reći nakon velikog uspjeha? I sada ovog nedavno 6-0 u Liga nacija, to je nekakva nova... Ajde, krenut ću od ovog poraza. Liga nacija je jedno bezvezno natjecanje. Nešto novo, u svrhu izvlačenja što većeg profita se zgušnjavaju te reprezentativne utakmice, što je loše. Čar nogometnog prvenstva je u tome što jednom u 4 godine. Da. Što ga treba čekati, dočekati. Nekad mi se čini iz ove mitske dječačke perspektive da je nogometna svjetska prvenstva su najvažnija razdoblja u našem životu, a ovo 4 godine između je samo iščekivanje sljedećeg. Mirisalo je na dobro u početku. Najprije kako smo se jedva
plasirali, kako je Dalić došao u već izgubljenu situaciju, posložio ih. Ovo što se dogodilo s Kalinićem, jer taj mehanizam žrtvenog jarca, kad vi izbacite nekoga, dodatno homogenizira zajednicu. Kalinić je sam izabrao biti žrtveni jarac. Pokazali smo jedan potpuno novi nogometni mentalitet. Neko je rekao da je ta Hrvatska najbolja Njemačka koju ikada gleda. U nokaut fazi tri utakmice gubimo 1-0, vraćamo se i prolazimo dalje. Vraćamo se i protiv Francuske na 1-1. Ovo što se dogodilo, ovaj poraz težak od Španjolske je dobro došao, dobro je malo ohladiti se pred kvalifikacije za Evropsko prvenstvo od kojeg očekujem puno na proljeće. Niz je bio razloga, nedostaje najbolji obrambeni igrač Lovren. Lovren vidu čini vrhunskim obrambenim igračem, što je nema Lovrena, pala njegova igra. Na početku se uzlijedio Vrsaljko, tako da je ta zadnja linija nije bilo one sa svjetskog prvenstva. Onda jedna trenerova pogreška koju je priznao, ubacivanje Roga na neprirodnu poziciju i Španjolska koja je sjajna. Ali ovo što se dogodilo sa Španjolskom, ne da baca sjenu, nego pokazuje još jednom koliki je veliki uspjeh bio na svjetskom prvenstvu. Koliko su svi dobri i koliko moraš biti maksimalno dobar i maksimalno jak da nešto tako postigneš, a ne da je to bogom dano zato što smo mi super talentirani pa sad ćemo mi svakoga dobiti. Nešto, to je jako važno što se dogodilo dugoročno, ne mogu se izmjeriti sve posljedice, jer nešto što tako silno, simbolički i emotivno angažira, okupira toliko ljudi, naravno da se mora reflektirati na makro razini. Tako da je to najvažnija stvar za Hrvatsku i Hrvate koja se dogodila zadnjih godina. Nogomet je najveća promocija u svijetu. Već nakon pobjede 3-0 protiv Argentine meni su se javljali ljudi iz cijelog svijeta, prijatelji, poznanici s kojima sam nekada kontaktirao, koje godinama nisam čuo. A kamoli nakon svega onoga što se dogodilo. Pogotovo djeca i mladi su dobili jedan mit da se može, da vrijedimo, ali jedan model ponašanja koji dovodi do toga. Hvala Nino. Marija, pa evo recimo ti si bila baš u to vrijeme u Engleskoj. Kako je prošao taj rezultat Hrvatska-Engleska 2-1? Jesi ti bila u svoju sobu otišla ili si bila na cesti, na ulici slavila sa turistima iz drugih dijelova svijeta? A da, nije to tako jednostavno. Ima nešto naivno u tim Englezima, a to je da oni zaista kada prvo su krajnje pesimistični oko svog ikakvog uspjeha u nogomet, bar su tako meni govorile moje kolege, to nema nikakve šanse. Ali onda kada krenu malo dobivati, oni su na krovu svijeta. Oni su sebe već vidjeli u finalu, vidjeli se kao pobjednike, tako da im to nije dobro sjelo. Ja sam tu utakmicu gledala sa jednim Francuzima, tako da sam bila u pravom društvu. Sva sreća, finale nisam gledala s Francuzima, jer ovoga ne bi to tako dobro prošlo. Finale sam gledala na otvorenom u Liverpoolu sa svima koji su se zatekli tamo. Da. Bilo je puno duša, bilo je puno Francuza oko mene koji su vrlo glasno navijali, to mi nije tako lako palo, ali bio je onaj jedan trenutak kada je Perišić zabio gol i kada smo mislili da opet ide po starom obrascu, da ćemo mi ipak to još jednom prevrnuti i pobijediti, i to je taj mitski trenutak u kojem je zaista sve bilo moguće kada su Francuzi pali, a mi smo bili na krovu svijeta. Naravno nije tako završilo, nema veze, svi smo se dobro zabavili. Ono što mene sada dalje zanima, vidi se da taj neki entuzijazam od nogometa koji je posljedice prvenstva je zaživio u narodu i mislim da se on prelio trenutno barem na ovoj lokalnoj razini u odlaženje na Dinamove utakmice, gdje ljudi i dalje žele živjeti to nekakvo zajedništvo i tu nogometnu... Baš jučer je bilo puno djece. Nogometnu legendu, da je to ponovo osvijestilo nekakvu mogućnost, da, i dobar rezultat. Nisu čak možda će se i ta kultura odlaženja na utakmice, a ne isključivo tih navijačkih podjela i svađa ponovo zaživjeti. A druga stvar, naravno, koja me zanima kao i svakog od nas, gdje su ulaznice i što će se s njima dogoditi. To ćemo prepustiti institucijama. Ba, sve ćemo mi prepustiti institucijama. Mene samo... Vi na HTV-u bi možda mogli znati. Mi smo to predali institucijama. Da, možda bi mi trebali pitati Gabi kako je bilo na finalu. Ali dobro. Ja sam bila glavna zvijezda. Ne, htjela sam samo reći da bi voljela znati po kojem to ključu jedna osoba dobiva 12 do 15 ulaznica. Je li to po količini rodbine, po količini poslovnih veze, na koji način ta osoba je odgovorna izabirati ljude koje će sa sobom voditi na polufinalne i finalne utakmice. Dao bi se o tome vremena, svašta, možemo ako želiš o tome. Aleksandre, imaš minutu. Jesi kad bio na nogometnoj utakmici ili isključivo gledaš na televiziji? Nijedno ni drugo.
Super. Ali, dobar odgovor. Hrvatska je napravila nešto svevremensko. Znači, to je izvan svake sumnje. Ali mi je toliko bio žao kad je bila toliko blizu. Kakva bi to priča bila? Još malo samo ispružiš tu ruku i uhvatiš to i onda. Koga briga za četvrta, koga briga za petog? Ali nažalost, ne postoji ni bronca zlatnog sjaja, ni srebro zlato je zlato. Ljudi su također izvan svake sumnje bili puni entuzijazma. Svi su bili sretni, možemo ovo, možemo ono, ali nažalost ne možemo. Hrvatski problemi su institucionalni, pošto nije na snazi revolucija, možemo ih samo institucionalno rješavati, a od postojećih aktera u nikoga nije ušlo to zdravo raspoloženje koje bi se mijenjao način na koji vodi ovo društvo i državu. Ovo je kraj, žao mi je. Cijenjeni gledatelji, odaberite neku od mnoštva repriza već sutra ujutro ovdje na trećem u 8:30, te reprize na drugom i petom programu. Ako vam je draži internet i televizija na zahtjev, onda platforma HRTi. Gledajte nas, srdačan pozdrav i doviđenja.